Na predjelu Farjevog laza kod Tršća gradi se velika volijera za podivljavanje uzgojenih jedinki tetrijeba gluhana, kojih je nekada u Gorskom kotaru bilo u većem broju, a danas su gotovo išezli iz šuma. U Prezidu se nalazi uzgojni centar tetrijeba gluhana Udruge za zaštitu životinja Tetrijeb još od 2012. godine, kada su u svrhu uzgoja kupili matično jato od 2 mužjaka i 3 ženke. Radimo jednu veliku voljeru, 72 metara puta 72 metara, 6 metara visine. Ta voljera služit će za fotolov i predpodivljavanje tetrijeba gluhana. On je strogo zaštićena, to je i autohtono stanište tetrijeba gluhana, a što je važno, evo dobili smo i pozive iz Nacionalnog geografika gdje će se tu snimati, gdje će i naš kraj, nadam se, postati aktualan. Potpisali su i ugovor s Veterinarskim fakultetom u Zagrebu, čime postoji partner znanstvene institucije, a očekuje i ugovor sa Šumarskim fakultetom. Tetrijeb gluhan živi 15 godina, je monogalna vrsta, znači više ženki, jedan mužjak i ženke biraju. Mužjak i obično biraju jednog mužjaka, znači mora biti više mužjaka. Hrane se raznolikom hranom, posebno malinama, borovnicama, lješnjacima. Tako, zato su možda i ugrožene radi prehrane, a i ženka na tlu leži 25 dana, sjedi na jajima. Čime postaje vrlo lak plijen lisicama, kunama ili divljim svinjama. To je jedan od uzroka nestajanja populacije, a drugi je prisutnost čovjeka u njihovim staništima. Ovaj sami projekt repopulacije tetrijeba gluhana na ovoj lokaciji na području grada Čabra jasno pokazuje da Lovački savez Primorsko-goranske županije vrlo intenzivno se uključio u ovaj projekat i vrlo intenzivno surađuje sa samim inicijatorima podizanja ovog centra. Predviđa se da se uzgojene jedinke tetrijeba gluhana u volijeri zadržavaju godinu dana i pripremaju za samostalni život i nakon toga puste na slobodu. Osim repopulacije ove šumske kokoši, temeljna svrha provedbe ovog projekta je obogaćivanje turističke ponude Gorskog kotara fotolovom. Grad Čabar podupire ovaj projekt i financijski i u svim drugim oblicima. Dobro, lovni turizam ne treba nešto puno podupirati, nego samo treba ga promovirati. Dakle, u svakom slučaju je vrlo atraktivna djelatnost koja dobro treba u skladu sa prirodom i svim ostalim uzusima koje postoje se razvijati, ali ima svoju budućnost. Radove na budućem uzgojnom centru obišli su predstavnici županije, grada Čabra i lovaca kako bi doznali kako napreduje izgradnja. Postavljeni su stupovi, vrata, a sada treba rastegnuti velike mreže i sve ono što će zaštititi ptice od njihovih prirodnih neprijatelja kako bi im osigurali nesmetan razvoj. Primorsko-goranska županija stvarno ulaže u zaštitu prirodne baštine našeg Gorskog kotara. Istina, počeli smo sa supovima na Cresu, nastavljamo ovdje sa tetrijebima, negdje je već oko pola milijuna uloženo od strane županije, kandidiran europski projekt i udruga Tetrijeb je to dobila, priključit će se i naši lovci, tako da onda selimo u Ravnu Goru, nakon toga interpretacijski centar Vuka, Risa i Medvjeda, uglavnom sve staviti, zaštititi i staviti u funkciju turizma.